će biti manje. Rekli ste da je cijena plina bila povoljnija, no je li dovoljna zaliha za cijelu ogrjevnu sezonu ovog povoljnijeg plina, odnosno kako će se to financijski odraziti na poslovanje GPZO-a, jesu li sigurna radna mjesta? Dobro, odgovor na vaše pitanje da u ovom trenutku se ne razmatraju nikakvi otkazi u GPZO-u, a ne bi išao u detalje stvarno metodologije kako se smanjuje rizik, jer ovo je sad najgora situacija za sve. Znači, to treba reći. Znači, još jednom ću reći, ovo tržište ne postoji ovako regulirano tržište plina niti u jednoj zemlji EU. Evo, nađite mi jednu, gdje postoji ovakav hibrid, gdje postoji situacija gdje dva javna poduzeća su sada u konkurenciji bile za javni natječaj, pa sad mi idemo u tržišnu konkurenciju gdje možete dobiti opskrbu plinom, a da niste morali dokazati niti financijske uvjete, bankovne, obvezujuće jamstva, ništa od toga, niti da ste uopće kupili plin, a preuzimate 10 puta više kupaca nego što ste ih imali do sada. Nemate niti poslovnicu u Zagrebu, ali to je u Hrvatskoj moguće. E sad, u ovakvoj situaciji je jako teško na tržištu plina procjenjivati rizik kad vi ne znate količinu, ali ne znaju niti u Međimurje plinu. Svačite. Znači, niti u Međimurje plinu ne znaju koliko zapravo će potrošača njima preći, a koliko neće. A ne znamo niti mi. I to je situacija koja je dosta loša, ali to je, nažalost, problem regulatornog sustava i to je problem kojim bi se HERA, a prije svega ne HERA, nego država trebala pozabaviti. Jer ovako regulirano tržište plina je dovelo i do situacije, podsjetit ću i to, da je GPZO zaprimio 80.000, je tako? 70.000 kućanstava prije godinu i pol, kada su njihovi tržišni opskrbljivači propali. GPZO ih je primio. I nije propao. Znači, GPZO je to izdržao. Tako da to su dosta riskantne situacije i to je jedan razlog da odgovorim i na to pitanje zašto se nije GPZO javio da bude zajamčeni opskrbljivač. Pa ko bi normalan uzeo takav rizik na sebe? Ali tako je regulirano tržište. Zato se i HEP nije javio. Niko se nije javio. Jer vi jamčite da ćete biti zajamčeni opskrbljivač ako jedan od opskrbljivača propadne, a ne znate hoće li se toga dogoditi, a morate na vrijeme kupiti plin. A ne znate ni koliko će, ako propadne, koliko će kupaca vam preći. Ko bi to radio? Zašto? Tako da to je isto razlog zašto se vjerujem ni HEP nije javio na natječaj. I sad će HERA morat odrediti ko će biti, morat će prisiliti jednog od opskrbljivača da bude zajamčen, jer se niko nije ni htio javiti. U tom svjetlu ranije ste se dotakli upravne tužbe, u kojem je ona status, u kojoj fazi trenutno i može li njezin ishod nikako utjecati na ovo što ste sada? A to u kojem je fazi, to pitajte sud. Mi to naravno takvu informaciju nemamo, mi smo svoje odradili, jasno smo pokazali, znači pazite, to su egzaktne stvari. Ako u zakonu piše da mora biti objavljen natječaj u službenom glasniku EU, a on nije objavljen, onda je to crno na bijelo. To je kršenje zakona. I to postoji razlog zašto mora biti u službenom glasniku EU, to su međunarodni natječaji. I ako se to nije napravilo, ali dobro, evo, jednostavno, to je nešto što, to je samo jedan od niz argumenta koje smo naveli u tužbi i na sudu je da to odluči, a mi smo upozorili da je to problematično. A ja sam upozoravao na odluke HERA-e i na loše regulirano tržište plinom još prije 2 godine, evo, možete naći x mojih izjava na tu temu, gdje sam upozoravao na vrijeme da ovo nema nigdje, da de facto privatni opskrbljivači imaju nikakav rizik kad žele, a kad se povuku, onda sve padne na javno. Kada očekujete odluku suda? Što prije, to bolje.